Drago mi je da mogu ispričati jednu priču koja će vas povesti sve do najviših vrhova svijeta i iz koje ćete možda i naučiti nešto što bi vam moglo u vašem poslu u budućnosti pomoći. I ono, kao što sam mnogo puta kazao, nije najteže onima koji misle da im je u tom trenu najteže, nego naravno da ima i težih zadataka, pa ćemo vidjeti kako se oni, probat ćemo vidjeti kako se oni rješavaju u realnim situacijama, u najopasnijim situacijama i najdramatičnijim i kako god hoćete. Najprije ću pokazati što ja osjećam kad stojim na nekom od velikih himalajskih vrhova, kao što je ovaj ovdje sada K2. On je u Karakorumu, što je predgorje Himalaja, a jednako bi bilo da sam i u Himalajama. I čini mi se da u ovom trenu, sada dok stojim ovako visoko na skoro 8000 metara i dok gledam oko sebe, da ništa drugo na svijetu ne postoji osim planina. Kud god se okrenem, svugdje ispred mene, oko mene su samo planine. I kao da nema ničeg čime bi se ja mogao nekako dotaknuti civilizacije. Znači, nema nikakvog znaka, samo planine. I to je jedan fantastičan užitak, jedan fantastičan doživljaj. Možda, ne znam kako bi ga drugim nekim usporedbama opisao, ali za svaki vrhunski doživljaj ipak se treba pripremiti, treba se kvalificirati, treba imati iskustvo i tako dalje. U ovom slučaju treba postati alpinist. A što je to alpinist? Evo, sad ću pokazati jednim kratkim klipom. Strme, zaleđene, više od 1000 metara visoke stijene nude posljednje velike pustolovine, a život ne može biti opasniji nego li pri bavljenju alpinizmom. Mnogi se nerijetko upitaju čemu sve to, zašto? Popeti se na neki daleki i samotni vrh ne donosi nikakvu materijalnu korist. Osim toga, može se steći dojam da usponom na najviše vrhove svijeta nestaje mit o svetosti planina. Ali kad se jednom spustimo s planine, ona za nas postaje još veća svetinja, jer nam je dopustila povratak u život. Život obogaćen mnogim spoznajama. Evo, sad smo ovdje čuli jedno ključno pitanje, zašto? Vjerojatno ste se i vi mnogo puta, evo, kao što i sada, upitali zašto. Zašto mi to idemo tako daleko, tako visoko, u pogibelji, ono, kad gledaš sa neke normalne razine. I naravno da mi alpinisti tražimo odgovore. Zašto? U čemu je štos? Jeli? I onda, recimo, nađemo koji put odgovore u nekom lijepom vidiku, pa koji put čak i ne treba ići daleko da nađeš taj odgovor. Ili možda o onomu što smo nekada maštali ili na neko pričao i tako dalje, o dalekim krajevima, drugčijim ljudima i slično. Jeli? Onda isto tako zanima nas što se to krije iza obzora, ono što nam zaklanja pogled kad smo negdje i tako dalje. I onda, kako je zemlja okrugla, ideš ono skroz, ajmo reći, okolo za tim odgovorima zašto. Jeli? U našim slučajevima, a vjerujem da i u drugim, je odgovor i u našim prijateljstvima koje smo sklopili u tim vrlo dramatičnim situacijama, u područjima gdje je za život nepodobno i tako dalje. I ta prijateljstva koja mi tamo skujemo se mogu usporediti jedino, recimo, s prijateljstvima koja su nastala u ratu ili na brodu i slično. Odgovor je i u susretu s drugim kulturama, s drugim narodima i tako dalje, jer mi putujući kroz te krajeve prema dalekim vrhovima, naravno da smo sreli različite ljude i da hoćemo s njima i
naše poglede razmijeniti. Ne samo da mi učimo o njihovoj kulturi, nego dajemo nešto iz svoga i tako dalje. Odgovor je i u duhovnosti nas samih, jer od vajkada, kad pogledamo prema nebu, prema vrhovima planina, a tako bilo od vajkada, u raznim legendama, mitovima, planine su sveta mjesta. I prvo što je nastalo iz nekog sveopćeg kaosa ili kako god hoćete u stvaranju, su nastali vrhovi planina. I ljudi su kroz stoljeća, kroz milenija, svoja božanstva stavljali na najviše vrhove planina. U ovom slučaju vidimo tu Sinajsku goru, a znamo da je Mojsije gore primio 10 zapovjedi, bar prema Bibliji, i donio ih, i to je postala okosnica današnjeg zakonodavstva. Znači, približavanje naše penjanjem prema nebu također nekako doznajemo za te odgovore. Evo, ovako dok sam stajao na Svetoj gori Sinajskoj, to sam doživio jedno zaista iskustvo koje je vrlo, vrlo teško ispričati. Međutim, vratit ću se sada kod nas, pod Sveti Mihovil, gdje sam se ja rodio, ovdje na ovoj desnoj strani Svetog Mihovila je selo Zavojane, gdje sam se i odgojio, i baka moja i roditelji su me stalno plašili s tom planinom, s tim vrhom na kojem se Sveti Ilija igra gromovima, odakle padaju od ozgo stijene koje bi mogle ubiti, a snjegovi su ono takvi da bi vas mogli ugušiti. Znači, već u početku su me nekako plašili i ja sam dobio strahopoštovanje naspram planina. I danas kad vidim tu planinu, nekako mi zatreperi srce, jer sam sve to skupa doživljavao. I naravno, tu sam naučio u mladosti i o prvom koraku. Taj prvi korak jest kao početak najdužeg puta, ali roditelji i okolina me učila da uvijek moram misliti kako ću se vratiti nazad. I to je u alpinizmu ključno. Znači, da ti moraš paziti i izmjeriti se za povratak nazad. Onaj koji se izmjeri samo do vrha neće preživjeti obično. Jel? I tako, kad sam došao na školovanje u Split, ja sam se uključio u plenarsko društvo Mosor, gdje sam završio alpinističku školu, gdje sam imao sreće imati super učitelje koji su me učili ne samo penjanju, nego i životu, zatim mojim nekim sklonostima, talentima, fotografiji, filmu, pisanju i tako dalje. I možda više nego što bi u školi ili kod roditelja naučio, tu sam naučio. Ali naučio sam možda najvažnije da čovjek bez tima, a vjerujem da i u vašem slučaju, ne može napraviti ništa kao pojedinac. A za izbor tima je vrlo važno da izaberete člana vašeg tima koji može raditi u timu, bez obzira na njegovu boju kože, vjeroispovijest i tako dalje. Važno da se on uklapa, naravno, u svoje kvalifikacije i u svoje iskustvo. Tako smo mi, recimo, u našem timu, evo ovdje ispod Anapurne, imali Meksikanca, Britanca, Hrvata, Slovence i tako dalje. I tako smo super funkcionirali, jer smo se znali, jer smo te timove nekako gradili duže vremena. Jel? I vrlo je bitan u našem sportu, a vjerujem i u svakom poslu, motiv. A motiv je nešto što vam niko ne može zapovjediti. Znači, motiv je ono što izlazi iz vas, nekoga može potaknuti na razne načine, ali kad imate taj motiv, onda možete pomaknuti ono granice svojih mogućnosti i granice ljudskih mogućnosti čak. Jel? Ali pritom svugdje vredbaju opasnosti. I nisu samo opasnosti one u elementu prirode, znači u strmini, u hladnoći, u lavinama, u vjetrovima i tako dalje, nego su opasnosti u vama samima, i možda su one još i opasnije, zato ako mi ih zovemo subjektivne opasnosti. To znači da ako se nismo dobro pripremili, nismo izabrali dobar tim, nismo ni opremu, smjer uspona i tako dalje, vrijeme uspona, mi smo u smrtnoj opasnosti od nas samih. Jel? I važno je, recimo, u bilo kojem poslu, a posebno u alpinizmu, pa čak i u umjetnosti, napraviti neki iskorak. Znači, mora alpinist imati jednu dozu ludosti
koja nije naravno patološka, o kojoj je svojedobno pisao, koji je čitao Erazma Rotterdamskog, on je u svojoj knjizi Pohvala ludosti, toj ludosti dao osobnost, pa ona, ludost, priča što je sve u svijetu napravila, koliko su umjetnici napredovali, jer su kao smatrali malo luđima, ili neki istraživači i tako dalje, pa da ne govorimo sada da smo s našom ludosti doprli i do ruba svemira i slično. Jel? I evo, možemo čak i se osvrnuti na jednu kiticu Jure Franičevića Pločara, koji kaže, ne idi putom koji je utrt, već idi tamo gdje puta nema i ostavi svoj trag. E, samo to razmišljanje našu civilizaciju zapravo gura naprijed. Jel? Pri tome je vrlo bitno u poslu naročito da vas tuđi uspjesi vesele, da se ne bavite bacanjem drvlja i kamenja na konkurenciju, da pače. Tuđi uspjesi vas čine boljima i zato jer motiviraju vas da je još bolje nešto uraditi, recimo, evo, ne znam, u vašem poslu, to će vam sigurno pomoći jer, opet kažem, gubite vrijeme na, ne znam, konkurenciju s kojom ćete se eventualno baviti. U našem slučaju je vrlo bitno da nama nije isključivi cilj vrh planine. Mnogo važniji je nama onaj put koji vodi do same planine, do samog vrha planine, jer bez tog puta, kad bi nas neko posadio na vrh planine, mi bi ostali bez svih onih divnih krajeva, osjećaja kroz koje smo prošli, susreta s ljudima, pa i našeg vremena koje smo tamo proveli i tako dalje. I zato mislim da i u drugim poslovima vrlo je bitno da je samo stvaranje zapravo jednako kao i postignuće cilja. I onda konačno, kad mi u našem slučaju dođemo ispod nekog vrha, neke planine o kojoj smo sanjali, sve smo pripremili i tako dalje, idemo se sada mi izmjeriti, imamo mi naše izazove i tako dalje, ali idemo vidjeti naše mogućnosti s obzirom na izazov, onda vidimo koliko je ta planina visoka, opasna i tako dalje. I zaista nam treba neko vrijeme da se možemo uopće odlučiti, krenuti naprijed, a to vrijeme nam zapravo koristi proučavanju smjera i proučavanju nas samih i tako dalje. Konačno, čovjek koji nešto radi mora imati uzore. Pogotovo ako radi vrhunske stvari, moraju imati uzore. A ti uzori moraju biti najuspješniji, najbolji u svijetu, moraju biti vrhunski. U ovom slučaju tu vidimo Edmunda Hillarya, koji se 1953. godine popeo zajedno sa Sherpom Norkeom Tenzingom na krov svijeta, na najvišu točku, na Mount Everest. I u razgovoru s njime, radio sam intervjue, doznajem da je to vrlo skroman, jednostavan i ponizan čovjek. 29. svibnja 1953. godine, 4 dana prije krunidbe kraljice Elizabete, iz Nepala je radio vezom upućena vijest u Englesku. All is well, što je bio znak da je vrh osvojen. Everybody was delighted that the mountain had been climbed, that two of us had got to the top. Didn't really matter too much who. Čuli smo ovo. Znači, nije važno tko je zabio zastavu ili tko je ugazio prvi na vrh, važno je da je to tim uradio. Bez tima oni to ne bi mogli uraditi. I tako je naravno i u našem poslu. Opet govorim, kad sam došao na školovanje u Split, pomalo su mi nedostajali ovi moji snjegovi za Zavojana i tako dalje, pa sam se onda odmah priključio planinarskom društvu Mosor, koje je u to vrijeme odlazilo na Kamešnicu, kao na neko, ajmo reći, skijanje. I to sam ja ovaj prvi s desna. I tu sam sreo alpiniste, pa sam s njima počeo naravno i hodati i dalje po planinama, priječeći dinarski ovi lanac zimi i tako dalje. Sve to bilo nekakva priprema da bi mi možda otišli dalje u Alpe ili negdje slično. I veliku ulogu u tom mom razvoju ima ovaj čovjek koji se zove Vinko Marojević,
Njegov brat je pokojni akademik Tonko Marojević, koji je također bio alpinist, i oni su me nekako najviše i njihovo društvo tih 50-ih godina, koje nije moglo, oni su od 50-ih godina se počeli baviti, pa negdje su uhvatili nas do 70-ih, i oni u to vrijeme nisu mogli nigdje putovati iz objektivnih razloga, nije bilo novaca, ali svoje snove su htjeli prenijeti na nas. I onda kad smo mi došli krajem 70-ih, zaista nekako smo osjetili da moramo mi nešto napraviti, pa smo se i ovako snalazili sa prijevozom, vozeći se na ovoj Lambreti koja ima svoju priču, vrlo bogatu. Lambreta je na kraju sa ovim vozačom završila u Češkoj, u Pragu, 68. godine, kad su Rusi kojeli koincidencije napali Češku, pa je onda on baca kamen na tenk, a tenk je pregazio Lambretu, i onda je on išao u tvornicu Lambreta u Italiji, pa su mu dali novu. Jel? I u to vrijeme smo nekako izgledali tako, ono, kipi vrijeme, ali smo nastojali naučiti mlađe, tako da nekako smo stvarali tim. Znači, ne samo da držimo znanje za sebe, nego smo u alpinističkim školama, zimskim logorima, penjanjima prenosili naše znanje na mlađe. Pa smo onda 75. godine organizirali ekspediciju na Hindukuš, to je predgorje Himalaja, znači vidjet ćemo kasnije Hindukuš, Karakorum, pa Himalaje. I smogli smo snage razno raznim, mogu slobodno reći, makinacijama simpatičnim, dobiti novac od razno raznih firmi, prodavati, recimo, dobijemo cement, pa onda mi prodamo cement, onda dobijemo novac i tako dalje, ili brašno i slično, i tako se mi uputimo kroz cijelu ovu malu Aziju, pa preko, naravno, Turske, Irana u Afganistan. Afganistan je u to vrijeme bio vrlo miroljubiva zemlja, ali infrastruktura je bila nikakva, vjerojatno ni danas nije puno bolja, ali samo to putovanje je bilo jedno ogromno iznenađenje, bogatstvo, svaki dan je bio novi, i na koncu smo nakon mjesec dana stigli do kraja skoro Afganistana i pod našu planinu, gdje smo našli nekih 40-ak lokalnih ljudi, nosača, koji će nam prenijeti opremu sa 2 na 4 tisuće metara nadmorske visine. I zaista ti ljudi su dali sve od sebe, vrhunski su se žrtvovali, jer nije to lako. Putovi nisu ustaljeni ni utabani, trebalo je gaziti rijeke i ne znam, snalaziti se po stijenama, i na kraju su nas doveli i ostavili tu, i sad smo mi relativno bez velikog iskustva htjeli se popeti na visinu 7492 metra, najviši vrh Afganistana, Nošak. Opremu smo morali sami nabavljati, šiti zajedno sa Slovencima. Nije bilo kupit ko danas, tada, da ideš u Decathlona ili ovako negdje. A vrh je bio vrlo zahtjevan, sama visina, niko nije bio više od 4500 metara, tako nešto. A i smjer smo pogriješili, pa umjesto da smo išli ovim žutom linijom isprekidano, mi smo išli okolo po nekom oštrom grebenu i jedva smo se nekako domogli. U to vrijeme ja sam već se počeo prije toga baviti filmom i fotografijom, sam uzeo kameru od televizije Sarajevo i radio dokumentarni film na 16mm filmu, jel? Kamera je bila na oprugu, znači nije bilo ko mobitel danas, jel? Danas sa ovim modernim mobitelima možete čuda napraviti, ali to je bilo na oprugu, bila su 3 objektiva, rola je bila 30 metara, mogla je 2,5 minute snimiti, tako da je to se trebalo razviti kasnije, to su bili procesi nevjerojatni, ali je bilo vrlo važno donijeti tu priču. Ja sam u to vrijeme izgledao ovako, znači, ko svaki pošteni Taliban danas tamo. Šalim se. Svi smo bili u to vrijeme nekako ko ono djeca cvijeća, San Francisco, Scott McKenzie je pjevao o tim odlascima, pa smo je nosili čak i cvijeće u kosi. Alpinisti smo zaista bili zanesenjaci u to vrijeme i nekako ne sramim se, ali vrijeme je teško sada to objasniti. I u tom svom, ajmo reći, to svojoj zelenosti, ipak smo
se popeli vrlo visoko i kasnije se domogli samog vrha, 7492 metra, skoro 7,5, i to je meni dalo ulaznicu za kasnije Himalaje. Jer upravo tada su Slovenci planirali popeti se na Mount Everest, ali po novom smjeru, kuda se niko prije nije popeo, po zapadnom grebenu. Jel? I sad ovdje vidimo kako izgleda gorje, ovo najduže gorje, najviše gorje na svijetu. Tu je Hindukuš na lijevo, pa Karakorum, pa onda Himalaja, i ovdje gdje je recimo slovo A je Mount Everest, najviša planina na svijetu. Već smo rekli ko se popeo i kada, i mi ćemo se popeti tim zapadnim grebenom, to je ovaj lijevi greben, kud nisu mogli drugi. I sve se nekako odvijalo u ovoj kući u Ljubljani, u Dvoržakovoj ulici 8. A ja sam iz Splita morao ići skoro ono dva puta mjesečno, sjednem na onaj autobus u 10 sati, ujutro sam u 5 u Ljubljani, jedino pijanci su još ovi tamo po onim kafićima ili kako. I onda ja čekam da se otvori i tu smo naravno činili naše planove. Onda naravno smo morali razne testove fizičke izdržljivosti i tako dalje. I tu se izabrao i vođa ekspedicije, on je bio Tone Škarija. I sve je što je trebalo organizirati je palo na nas sudionike, znači nas alpiniste. Mi smo morali razviti model cipela koji je nama dobar. Najprije smo počeli sa jednim postolarom u Mojstrani, međutim čovjek je ostario, nije mogao napraviti toliku količinu, pa smo to odnijeli u Alpinu, onda su oni to nešto sklepali, ali uglavnom nije bilo ko danas kupiti. Jel? Pa i ostala odjeća, ne znam, džemperi, donje rublje, sve se to nekako sa tvornicama dogovaralo, i onda smo mi tamo i glumili manekene i tako dalje, dok nije došlo da smo na kraju sve skupili i sad idemo na ekspediciju. Evo, primim ja telegram. Zamislite, nisam imao niti telefona. Evo, ide se, ne znam, z Brnika u 6 ujutro, i ja sjednem opet u onaj isti autobus, dođem u Ljubljanu, iz Ljubljane letimo u Beograd, iz Beograda u Split, zamislite, i onda idemo u Rim i dalje prema New Deliju i Katmandu. Veliko uzbuđenje je bilo, zato što većina nas nije bila tako daleko, a pogotovo kad smo stigli u taj grad koji mi se činio kao grad u bajki, kao nešto što nisam mogao niti slušao sam, a nisam mogao zamisliti da je to tako puno boja, mirisa, zvukova. I ja sam se nekako posvetio, više od 20 dana sam bio u Katmandu, proučavati što više o tom, toj kulturi, o tom narodu, arhitekturi, svemu. Jer, i zaista me to obogatilo, raširilo mi vidike. I u međuvremenu je došla i naša oprema koja je išla nešto brodom, kamionom i tako dalje, i bilo je otprilike 18,5 tona opreme. Zamislite, 18,5 tona opreme, i sada u ovim bačvama, ne znam, kutijama, sve to ide na leđa nosača. Morali smo naći 750 nosača lokalnih ljudi koji će nama to nositi 20 dana do baznog logora na visini od 5350 metara. I svi su nosili, i stari, i mladi, žene i tako dalje. I to je bilo kao jedno veliko poduzeće. Jer, zamislite sada, 750 ljudi, vi morate s njima upraviti, svaki teret mora biti popisan, ne smije ništa nedostajati, jer ako bilo koja sitnica nedostaje gore, vi ste onda ono skoro pred kolapsom. Jel? I najgore je bilo za mene što ja nisam mogao dobiti filmove tada u bivšoj Jugi, to je bilo komplicirano nikako, pa sam onda poslao telegram u nekako u Sloveniju, pa sam znao da je dolazi jedan prijatelj koji će možda donijeti, on je kasnio, ali uglavnom 6. dana hodanja leti neki helikopter, sleti na neko igralište, izlazi moj prijatelj Aleš Kunaver, nosi jednu vrećicu i ide prema meni i kaže: a Stipe, veš kaj sam ti prinesel? Ja govorim, šta sad, kako ono, cijeli iznenađen, govorim, filme kurba hudićeva, filme sam ti donio, donio mi je filmove. I to je preokrenulo moj život. Ti filmovi su moj život ono potpuno izmijenili, jer s tim filmovima ja sam snimao do samog vrha, to me kasnije odredilo da radim
za razne televizijske kuće 26 godina na Hrvatskoj televiziji i tako. Ali što je najvažnije, to je jedno vrijeme koje smo mogli zabilježiti tako na videu, zapravo na filmskoj tvrtci, vrijeme kojeg više nema, koje je nestalo. Možda je najveća vrijednost upravo to da vidiš kako je to nekada bilo i kako se svijet mijenja, kako se mi mijenjamo. I što je najvažnije, mi alpinisti nismo imali PR, nismo imali novinare, nego smo sve sami morali biti i novinari, i snimatelji, pa liječnike smo uzeli i da ne nabrajam stručnjake za razno razne druge stvari i tako dalje. Ali važno je, evo sad sam zabilježio, da do neke visine su nosači nosili i onda ih je pola otpalo jer ih je bolila glava i ovo i ono. Onda smo to sve pretovarali na jakove, na ove životinje koje su nalik govedima i s njima onda nastavljali dalje do naše visine. Jel? U to vrijeme većina nosača je bila bosa. Jel? Mi bi, recimo, kad bi kupili neke patike ili nešto i dali im, oni bi to, evo vidite, ovaj bos, oni bi to izuli, spremili gore u svoj tovar i odnijeli doma za neku svetkovinu, recimo. A njihova stopala su tako dobra da mogu i po snijegu, bar su onda mogli hodati. I onda, kažem, nakon što smo prošli sva ta sela, uz rijeku Dudkosi, vidjeli sve te ljude koji vrlo skromno u tom razdoblju su živjeli, samo od krumpira, ne znam, neke žitarice, onda od jakova, jel? Ali u međuvremenu, u ovih 40 i nekoliko godina, to je postalo vrlo prometno, turistički zanimljivo područje, gdje sada dođu na tisuće ljudi baš ovim putem do baznog logora pod Mont Everestom, i gdje smo mi tada došli i planirali se uspeti na najvišu planinu na svijetu. I to sad vidimo kud se popeo, znači, Edmund Hillary, ovo iscrtano crvenom linijom, a mi smo trebali se po ovoj lijevoj liniji, po zapadnom grebenu, popeti. Zašto? Baš to, iz razloga što je to bio izazov, što su već pokušali jedni Francuzi, pa je bilo nesreća i to smrtnik, mislim da ih je 6 poginulo, 2 godine prije našeg uspona, i odjedan put, kako su svi himalajski vrhovi već bili ovi veliki od 8000 osvojeni, sad su se rodili novi izazovi. I nama je bio izazov da napravimo nešto novo u svijetu, da učinimo i taj, ajmo reći, korak preko i da se popenjemo preko zapadnog grebena. I onda smo naravno počeli, dobro smo to bili sve pripremili, imali smo mi izvidnicu godinu prije, i tu smo potrošili kilometre užadi, ljestava, onda da ne govorim plina, kisika i slično. I najveći problem je bio od baznog logora ova stijena, koja je gotovo okomita, zapravo okomita u gornjem dijelu, i gdje smo morali postaviti jednu opskrbnu liniju, znači da mi još desetak šerpa što više donesemo na visinu 6000 metara, odakle bi išli dalje. I kad smo to opskrbili, otprilike skoro 6 tona smo morali gore dovesti hrane, opreme, šatora, užadi i tako dalje. Nismo mogli gore staviti šator, je bio toliko jak vjetar da ih je pokidao, onda smo kopali rupe u snijegu, u ledu, i tu smo napravili spavaone, čak i kuhinju i tako dalje, i odatle smo mogli ići dalje. I onda je naravno smjer išao ovako po ovoj crti. Morali smo paziti naročito na ovaj desni dio odloma, gdje se lomi led od ozgo, da ne bi nešto palo po nama, a najveća, naravno, enigma nam je bio onaj zadnji dio, onaj stožac zadnji Mont Everesta. I polako se to uz aklimatizaciju, znači privikavanje na uvjete života na nadmorskoj visini bez dosta kisika, jer na 8000 metara ima ga svega 30% od ovoga što mi sada udišemo. I zato naše tijelo treba privikavati jednim sustavom penjanja gore i spuštanja dolje. I naravno zato je trebalo
izgraditi, zapravo postaviti ove logore, iskopati platforme da se ne bi kliznuli i naravno ti šatori su morali biti vrlo dobro opremljeni, opskrbljeni sa kuhalom, posudom, hranom, spavačim vrećama i onim, i tako da se ljudi mogu mijenjati i da se mogu, i da su oni opskrbljeni. Naravno, to je vrlo, vrlo logistički komplicirano. Ovaj čovjek, Stane Belak Šrauf, je imao ključnu ulogu za moj kasni uspjeh, jer je on bio favorit. Njega su svi u Sloveniji, jer imao je on dosta više iskustva, i stariji od mene smatrali da ako se iko popenje, on će se popeti. I on mene uzeo za partnera. I sad su svi ono kako to, i ja sam, ja došao ono iz mora, nisam, iako sam imao uspjeha, ali nisam se nadao da će to baš tako ispast, međutim odlično mi je sve to išlo i kad su me dali njemu, onda sam bio nekako već skoro pa siguran da ću bar blizu vrha doći, ali iako prije toga nisam gajio neke iluzije. I sve je to dobro, lijepo se odvijalo uz naravno dramaturške obrate, slabog vremena, bolesti nekih i tako dalje, ali čekao nas još uvijek ovaj vršni dio gdje nismo još ni takli kako ćemo mi tuda proći, jel? Kud vodi put, jer niko tuda nikada nije prošao. Jel? I onda malo pomalo smo se približavali, sad je ostao i ovaj četvrti logor ispod nas, znači 7500 metara je dole visina i mi podižemo na 8100 metara zadnji logor, zapravo je to šator jedan. Unutra su nam šerpe pomogli donijeti 4-5 boca kisika koji će nam koristiti za sada dalje do vrha. Znači do ovdje nismo koristili kisik, dodatni kisik. Jel? A od gore, budući da je to vrlo strmo i da se morate na nekim mjestima zaista držati ono prstima za neki oprimak ili pukotinu, nemate dovoljno snage, nemate sape da bi se mogli izdržati bez kisika. Jel? I onda, naravno, bilo je tu mnogo, mnogo drugih obrata. Mi smo morali se uhvati u košta sa ovim žutim pojasom, tu po sredini slike, ovim kosim, gdje je bio najveća prepreka. Tu je bila jedna okomita 50-metarska stijena koju ovi, recimo, prijašnji timovi naši nekoliko nisu mogli savladati. Onda je došao Marijan Manfreda, prijatelj iz Slovenije, iz Bohinja, koji je skinio rukavice iz kisik i kroz ovu pukotinu se nekako uzverao, pa onda lijevo popriječio i na kraju se popeo na vrh te, ajmo reći, stijene, fiksirao gore uže i po njemu se spustio da bi eventualno sad, to je svega odavde, čini mi se, 550 metri do vrha, da bi se popeo na vrh. Ali kad je došao dolje, vidio da su mu se smrzli prsti na rukama, a ovaj drugi prijatelj koji ga je osiguravao imao smrzotine na nogama. I za njih ekspedicija bila gotova. Međutim, njihov taj dio, njihov rad je zapravo nama otvorio put prema vrhu. I na kraju, eto, preskočio sam ja dosta toga. 15. svibnja 79. godine, Stane Belak, prvi gore, Ang Fu, naš prijatelj Šerpa koji nam je dosta pomogao, i ja penjemo se prema vrhu, najvišem na svijetu, i ono, to zaista bila ono za mene, kako bi rekao, kao da sam u nekom trećem, četvrtom, ne znam, stanju opijenosti, ne znam ni ja što, kako bi to opisao, mislio sam da me ništa ne može spriječiti. I sada na 8500 metara, tu vidimo mene, sa kamerom koju nosim, filmskom, dva fotoaparata, jedan je imao slajdove, a drugi je bio za crno-bijelu fotografiju, jer tada novine nisu bile baš ovi u boji, i onda sam ja naravno kasnije to morao slati razno raznim načinima u Split da bi se objavljivalo i tako dalje, i na kraju i film se mnogo kasnije obradio, za razliku od danas, da se zapravo danas sa Mount Everesta možete javiti uživo, je li? Velika je promjena u svijetu, u tehnološkom svijetu nastala, ali planina je ostala ista, iste visine. I ovdje vidimo sada kako ja Ang Fu, našem prijatelju Šerpi, pomažem, jer on nije baš tako vičan tom penjanju po suhoj stijeni, a visina je već 8600 metara. Jel? I tamo negdje, neki 150 metara prije vrha, ona maska za kisik, sve se to meni zaledilo,
ja nisam mogao ništa potegnuti, jer je baš ono, sve se začepilo, onda sam skinio masku i bez maske sam išao, ali ja kažem sada, pa ono, tih 150 metara, pa neću odustati, ono, idem polako, pa kako god. I sad zadnjih 50 metara sam bio siguran, imam ritam, možda mi treba, ne znam, pola sata, ali ja ću stići na vrh. I ovi, ta velika želja da to ne radim radi sebe samog, nego da radim to i za one svoje prijatelje koji su prenijeli svoje snove na mene. I da je to radi mnogih drugih, me nekako spoznaja tjerala da napravim što više. Penjanje preko zadnjeg cjenovitog zida, svega 150 metara pod vrhom, bilo je na rubu ljudskih mogućnosti. Ali blizina vrha magično je privlačila. Samo nekoliko koraka do vrha, najvišeg na svijetu. Ne može se zamisliti sažetiji primjer sreće od trena kad penjač stupi na vrh najviše planine svijeta. Biti u tom trenu najviši čovjek na svijetu nagrada je za sve rizike i napore koji su prethodili. Ali to je i najkritičniji trenutak u penjačevom životu, jer do vrha je samo pola puta koji treba preći. Mnogo opasnija polovica je silazak u podnožje planine. Ja kažem stalno, uvijek, da onaj koji se izmjeri samo do vrha neće se vratiti nazad. Znači, uvijek moraš paziti na to da se vratiš, da ostaviš dovoljno energije za vratit se. I radi toga mi često kažemo da na krov svijeta, na vrhu, nema vremena za slavlje. Slavlje ćeš ostaviti za kasnije. Sad treba preživjeti, treba spustiti se dole, jer u drugom dijelu dana, popodne, vrijeme se kvari, čeka vas neizvjesna noć, ako vas uhvati noć, vi ste u smrtnoj opasnosti i tako dalje. Niste anatomski ni dobro ni građeni za same silazak, jel? I radi toga treba vrlo, vrlo paziti. I mi smo počeli silaziti, sve one nevolje koje su se inače u planini događaju, su se počele događati, znači bili smo kratki s vremenom. Noć nas je uhvatila na visini ovdje gdje je strelica, na visini od 8400 metara i morali smo stati. Znači, morali smo bivakirati, kao što mi kažemo, a bivak je noćenje bez opreme za spavanje, naravno i bez toplog kreveta. Znači, s onim što ste se, u čemu ste se zatekli, u onom odijelu, vezali smo se za stijenu nekako. Bilo je ono za pola, ne znam, guzice, jeli, za sjest. Jedan drugog smo, naravno, cijelo vrijeme bodrili, tukli smo nogom u nogu da procirkulira krv u nogama, pa u rukama i tako dalje. I to je bilo vrlo važno za samo preživljavanje. I kad bi u tom trenu se opustili i ne bi ništa radili, znači cijelu to noć, sigurno bi umrli. Jer ljudsko tijelo gubi toplinu, krv se nekako slije u središnje dijelove i čovjek u tom trenu ima osjećaj kao da mu je sve toplo. To je početak bijele smrti. Jel? I onda sve ono rože fjori kao da si na Havajima, međutim od toga više nema, iz toga nema povratka. Mi smo to znali, preživjeli, ali sutra dan, evo ovdje gdje ova strelica, na nesreću se, kad smo došli na siguran teren, okliznuo naš prijatelj Yang Fu i poginuo. Pao je neki 2000 metara niže i to je bio strašan šok. To je bio šok, ono sve do tada je bilo lijepo, ok, dramatika, preživjeli smo, imali smo tu slast uspjeha, ali ovaj sada gubitak zaista je bio veliki za mene. Ja sam mislio sutradan da to neću preživjeti, ono, cijeli sam bio satran, kako mi kažemo, i naročito sam mislio kako se više nikad neću vratiti u Himalaje. A međutim, vrijeme čini svoje, nekako se svi oporavljamo od teških dana i tako dalje, zaboravljamo, kad se vratimo u normalan život, ponovo nekako počnemo razmišljati, kovat planove i tako dalje. I ova slika je ilustrira zapravo naš sport najbolje. Ovdje smo četvero, spremamo se za jednu novu
pustolovinu, ekspediciju penjanja kroz južnu stijenu Manaslua, osmog po visini na svijetu, sama stijena je visoka 4000 metara i od ova četiri dvojica neće preživjeti. Tako je u našem sportu. 50% mojih prijatelja koji se bave vrhunskim alpinizmom nisu preživjeli. Jel? I eto, ali opet, s druge strane, evo, sjećam se kad smo mi imali prije toga jednu nesreću, mi smo rekli, pa to je naš san, mi ćemo to pokušati u najboljoj pripremi i ovo i ono, i spremili smo se na to. Viki Grošelj, moj prijatelj iz Slovenije, s kojim sam postao odličan prijatelj i partner, smo mi u alpskom stilu, znači bez pomoći kisika, bez dodatnog kisika, bez pomoći nosača, s onim što smo imali na leđima, popeli se na vrh Manaslua i tako nekako nastavili taj san. A šta je sve tome prehodilo, možda će neko pročitati u najnovijoj knjizi koja će uskoro izaći na Interliberu, Penjačevi zapisi i tako dalje. Kako smo mi do vrhunskih rezultata dolazili, to je nevjerojatno. Mi nismo imali nikakav tim potpore, nego smo sami morali raditi na tvornicama, na vam tamo, da bi eventualno došli ovdje i napravili vrhunski rezultat, najbolji na svijetu u tih, možemo reći, 10 godina. Pa onda još jedan put sam dobio priliku 89. popeti se na Mount Everest, i to po ovom smjeru kud su se prvi popeli. I sada, što je meni bio izazov? Meni je bio izazov da ja postanem prvi živući čovjek koji će imati dva grebena Mount Everesta, najviše planina na svijetu, pod nogama. I ono, do prije 10 godina, ko bi rekao da će neki Vlaj Spličanin, ne znam kako bi mi je već nazvali, biti u vrhu svjetskog alpinizma. Ali to mi strašno izazivalo, i unatoč tome što sam već imao dvoje djece i treće je bilo na putu, ja sam to obavio i ono, zaista sam bio ono, vrlo, vrlo sretan što mi se to događalo. Pa onda kasnije, naravno, Slovenci, prilikom, evo, to je 91. godina, onih turbulentnih razdoblja, ponovo su me pozvali na treći po visini vrh na svijetu, na Kanchenjengu. Viki i ja ponovo smo ono, vrhunski, utrenirani, iskusni, penjemo se 1. svibnja, tamo prvi put zastava Hrvatska, ovako kako danas znamo, na trećem po visini vrhu na svijetu, a Slovenci, ono, anegdote radi, niti nisu imali određeno, njihov parlament nije još izglasao kakva će im biti zastava. Onda je Viki je samo otparao, vidite, zvijezdu sa ove stare socijalističke, i ostala je, evo, ko zna, ruska zastava. Ali je bilo puno, puno smijeha, radosti, šale na račun naših novo nastalih država i tako da nismo tada ni slutili, evo, 1. svibnja da ćemo doći kući i da će se dogoditi to što se izdogađalo kasnije, o čemu neću puno pričati. 93. godine me ponovo pozvali na drugi po visini vrh na svijetu, K2, a motiv mi je bio imati tri najviše vrha na svijetu. Ali sad je već ono, su se nekako zaredale te nesreće, počelo me mučiti, i ok, to smo vrlo lijepo obavili, to zaista prekrasna planina, iako je mnogi smatraju najopasnijom od svih. I sve nam je super išlo dobro do samog vrha, gdje nas je uhvatila oluja i gdje smo zaista ono, spašavali živu glavu, jednoga nismo uspjeli spasiti, to sam napisao u knjizi K2 Triumf i tragedija, i tu sam nekako, ne bih rekao pukao, nego odlučio se da ipak bi bolje bilo ostati na ovoj strani 50%. I onda sam počeo razmišljati o tom mom novom projektu, vidio sam ono, sve sam sagleda, kao ono, je sad kad sam se spustio kući, znam što mi je raditi, imam dobar posao, već sam radio na televiziji dugo i tako dalje, imam tri najviša vrha na svijetu. Onda sam svom producentu, uredniku, predložio da napravimo jedan projekt, 7 vrhova, znači uspon na najviše vrhove svih 7 kontinenta, ali da bude prihvatljivo financijski i da naravno to se može gledati i tako da. Tu je bilo i drugih izazova, ne samo ovih horskih. Thank you.
Na prvi pogled možda neobično, ali dočas će biti uvjerljivo. Vodim vas na putovanje preko najviših planina svijeta, preko 7 vrhova. Bit će to sportski i putopisni pothvat u kojem se namjeravam popeti na najviše vrhove svih kontinenata. Nitko do sada nema kolekciju pokretnih slika s najviših vrhova svih 7 kontinenata. Alpinisti često ističu kako im nije jedini cilj popeti se na vrh neke samotne planine, nego i put koji do njega vodi. Tako će biti i s našim serijalom. Upoznat ćemo ljude i krajeve kroz koje vode putovi prema najvišim vrhovima svijeta. Usput ćemo pokušati odgovoriti na pitanja zašto se ljudi, često po cijenu života, hoće popeti na beskorisne vrhunce. Beskorisno znači da penjaš za svoje uspone u pravilu nije plaćen, već naprotiv, on to radi u slobodnom vremenu i najčešće vlastitim novcem. Upravo beskorisnost ove djelatnosti otežava odgovor na pitanje zašto. Evo, stalno se proteže to, povlači to pitanje zašto, ali u ovom slučaju sada je bilo na meni nekoliko projekata u jednome, čak i iz vašeg resora, jer recimo osim knjige, osim serije dokumentarne, ja sam trebao izvješćivati iz raznih krajeva svijeta, pa onda tadašnja Hrvatska pošta ili ne znam kako se još zvali, su mi dali jedan telefon kao ono aktentašna s kojim sam se ja mogao spajati na Inmarsat i tako slati izvješća, tekstove, kasnije sam slao i videoklipove za televiziju i tako dalje. I to sam morao naravno naučiti, ono da to tehnički ide besprijekorno, ako ne naučiš sigurno neće ići jer ne ide samo o sebe kao što sami znajete. I onda smo pošli najprije u Južnu Ameriku da bi se tamo snimalo o zatečenim civilizacijama, ne znam, Inka i tako dalje. Popeli se na Konkagu, što kad sam ja bio aklimatiziran nije bio neki veliki problem, ali ono stalno je nekako visilo nad glavom da moram to i snimiti. Jel? Onda na Kilimanjaro također, koji tehnički je jednostavan, smo se popeli svi, čak i moja supruga je bila sa mnom i snimatelj, pa onda još jedan prijatelj iz Splita, gore smo zategli dva crna nosača i tako. Onda smo išli i ja sam išao s prijateljima i na Elbrus. On se smatra najviši vrh Europe, iako u svijesti našoj prije smo učili da je to Mont Blanc. Ali kako je Elbrus viši, onda sam otišao ja osim na Mont Blanc i na vrh Elbrusa, donio sam i skije do vrha, skijao s tog vrha i to je zaista bila jedna jednostavna pustolovina, ali također vrlo vrijedna. Onda smo otišli u Sjevernu Ameriku gdje smo na skijama došli do podnožja McKinleya ili današnjeg Denalija i tu sam se također popeo na vrh sam jer sam nekako morao izvesti to na način da ne smijem pogriješiti, recimo da se ne popnem, jer bi ovi na televiziji jedva dočekali neki da reću, evo vidiš ti, on to tamo nešto ide, pa nije napravio i tako dalje. Onda smo otišli u Australiju, dole je najviši Mont Kosciuszko, to je najlakši dio projekta, pa neko, ako ima želju imati bar jednog od 7 vrhova, neko ode u Australiju. Ali, iza toga, je slijedio najviši vrh Antarktike, Mont Vinson, on je gotovo 5000 metara visok i to je logistički vrlo, vrlo komplicirano, skupo i tamo smo morali zapravo iznajmiti jedan veliki avion Hercules koji nas je doveo na jednu veliku ledenu, prirodnu ledenu pistu gdje smo prethodno donijeli još 2 aviona pa onda s tim avionima odletjeli do podnožja planina, do ledenjaka Nimitz, znači u podnožje Mont Vinsona.
Ali? Dobro, ja mislim po ovom lijevom dijelu prvog ice pola, ne? Ja tu gdje ovo skos po puti, pa gore. Ten zadnji pa je na dolina, ne? Ja. A vidiš, med vrhom pa med rubom stene, zaviješ tako je lijevo, kaj pa greš potem. Je pa od tamne iz vrha ice pola je še 500 metrov do vrha. Samo 500 metara? Višinski. Pa to je dobro. Dobro, ja. Ja, super, ne? Dobro. Uvjeti za penjanje su idealni. Snijeg je mekan upravo koliko treba. Zato stopala zasjecaju padinu kako to alpinisti najviše vole, a cepinom se uvijek moglo naći odlično uporište. Ovakve bi strmine u Alpama bile kudikamo opasnije i napornije. U ponoć smo nakon 10 sati penjanja izašli na rame planine, Zaravan, sa koje se na ponoćnom suncu vidio vršni dio Mount Winsona. Vrijeme je idealno. Ni daška vjetra, niti oblačka na obzoru. Učinio sam nekoliko zadnjih koraka prema vrhu. Posljednji od najviših kontinentalnih vrhova pod mojim je nogama. Pogled sa 4892 metra visokog Mount Winsona najljepših je od svih što sam ih do sada vidio. Na vrhu osjetih je zovitu usamljenost, ali i radost pobjede. Iako daleko od svoje domovine, dalje se vjerujem i ne može, svejedno se osjećam kao i zaslanik svih svojih sunarodnjaka, osobito onih koji će pročitati ove riječi ili vidjeti zapis sa samotnog visa. Nakon gotovo 2 sata stajanja na vrhu, Viki je pričvrstio skije i počeo se spuštati iz vrlo strmu i zaleđenu padinu s južne strane vrha. Najstrmije dijelove je popriječio, dok se nije dohvatio malo mekšeg sloja snijega i pogodnijeg za skijanje. Za iskusnog turnog skijaša Antarktika je raj, ali svejedno začas može postati pakao ako skijaš napravi kakvu nesmotrenost. Upasti u ledenjašku pukotinu, kakvih je ovdje u izobilju, značilo bi gotovo sigurnu smrt. Zato skijaš mora najprije odabrati pogodan smjer spuštanja i biti siguran da uvijek može kontrolirati svoju brzinu. Kad se savladaju opasne strmine, skijanje po blagom terenu prava je igra brzine i pokreta. Evo, sad ste vidjeli zašto alpinisti nose skije na leđima, vole se skijati, skije su transportno sredstvo za nas, čak vidjet ćemo kasnije i u Gorskoj službi spašavanja, a pogotovo je užitak spustiti se sa nekog vrha na skijama. Skijama sam jednom došao i do Sjevernog pola, bio sam prvi Hrvat koji je to uradio i mogu reći da je to bilo mnogo lakše od svega. Skupa ovoga, ali opet na putu sam sreo nomade, sibirske, čukče, dolgane i tako dalje, koji su me motivirali jer, vidite, žive u ovim skromnim kućicama na sanjkama i tako dalje. I konačno biti na Sjevernom polu je jednako kao i na početku kad počnete, jer Sjeverni pol je zapravo more, ledena kora koja je debela 4 metra, ali biti s prijateljima gore, napraviti nešto novo, također je nekako bio izazov i meni je vrlo, vrlo bilo drago. Evo na kraju, nakon ovog velikog iskustva koje mi alpinisti stječemo u ovakvim okolnostima,
A mislim da to tako treba prenijeti i na druge sfere života. Mi smo dužni to društvu nekako vratiti. U ovom slučaju, svi alpinisti uglavnom su članovi Hrvatske gorske službe spašavanja i mi pomažemo svugdje u nevolji. U bilo koje doba dana ili noći, po svakom vremenu i na bilo kojem mjestu, bila to gusta šuma, okomita stijena ili duboka mračna jama, ovi ljudi ostavljaju svoje svakodnevne poslove i hitaju u pomoć drugome. Bila je jedna od tih akcija presjećavanja, spašavanja jednog alpinističke iz Biokova, kada je ona doživjela nesreću, zapravo pala je i tako dalje. I mi kažemo da se zaista ponosimo oni što smo postigli, ne samo što ljude spašava, nego što pronosimo tu svijest da ljudi na našem prostoru moraju biti spašeni. A zato smo morali zaista ono proliti znoja i krvi i na ovom birokratskom nivou. Morali smo uvjeriti naše političare od, ne znam, od lokalnih pa sve do vrha da napravimo i zakon i da se osposobimo, da izlazimo onda kad niko ne može izaći na teren, spašavamo zimi, ljeti, na vodama, u jamama, po kanjonima i tako dalje. I ponosimo se s time, pogotovo što možemo raditi sa svim državnim službama, znači i sa vojskom i sa policijom i tako dalje. I ta naša krilatica da pomažemo bilo kome, bilo gdje, u bilo koje vrijeme, zaista i to besplatno, možda jest neshvatljiva ovo vrijeme, ali o tome i jest poanta. Nije sve u pinezima ili nije sve u nekoj, ne znam, nekom materijalu, nešto je i u nama, u našoj priči, o nama svima. I onda obično se ljudi čak i pitaju što bi mogla biti nagrada. Je li nagrada, ne znam, neka državna, ili nagrada na nekom festivalu, ili ne znam što. Nagrada je po meni više kad ste pronijeli tu priču. Evo sad prepoznajemo likove sa Manaslua na ovoj knjizi, na naslovnici ove knjize Alpine Warriors, koju je napisala Bernadette McDonald, slavna pisateljica kanadska, a knjiga je prevedena na 14 svjetskih jezika. Ona je epopeja o našem razdoblju alpinizma i tako dalje i o našem vremenu u kojem smo to radili i zaista se priča nekako raširila i mi smo na to ponosni, jer ono kao nismo baš ono deklarirani luđaci, nego smo malo, ajmo reći, pametniji luđaci ili nekako nas slave kao luđake. Pa i susreti sa raznim ljudima na raznim u raznim krajima zaista je nešto što ostaje. I ja kažem uvijek da je najvažnije za mene povratak kući, kao onom prvom koraku. I naravno to što sam donio bogatstvo, ne u novcu, to sam već rekao, nego u pričama. I vrlo je važno da u te priče ja mogu uvjeriti svoje najbliže.
Jer ako nisam uspio u svojoj obitelji uvjeriti među svojim prijateljima u to da te priče su vrijedne, onda zapravo je to slaba priča, nije ono nešto nije u redu sa mnom i tako dalje. I zato kažem da evo, koliko god sam evo, bio u raznim situacijama, čini mi se da moja obitelj je uvjerena u moje priče, moja supruga, dvije kćeri, pa pokojni sin, i uvijek kažem na kraju da jedino što od nas će ostati, kad nas jednom ne bude, neće nas jednom biti, će biti priče o nama. Možda priče koje ćete i vi na neki način stvoriti. Hvala lijepa.